Evo, nadam se da se čujemo. Dobro, dobar dan svima još jedan put i lijep pozdrav svim kolegicama i kolegama. Evo, prije svega ga zahvalila bi profesoru Mimici što mi je ukazao mogućnost da govorim o jednoj ovako širokoj temi, možda malo i široj iz ovog konteksta o kojoj smo slušali tijekom današnjih i jučerašnjih zapravo predavanja, a radi se o ovisnostima u starijih osoba. Prije svega, prije nego što krenem zapravo govoriti o ovoj današnjoj temi, ja bih voljela vas sve još jedan puta dakle, podsjetiti da kada govorimo o poremećaju kao što je ovisnost, da se radi zapravo o kroničnoj bolesti, o kroničnoj bolesti mozga, da je ovdje recidiv više pravilo nego izuzetak i da zapravo ovisnost predstavlja jedan takav kompleksan fenomen gdje se zapravo jako isprepliću i biološki čimbenici. Evo, kao što sam rekla, znači ovisnost predstavlja jedan kompleksan fenomen gdje se isprepliću i biološki i psihološki, ali i sociokulturalaški čimbenici, kako u etiologiji nastanka zapravo poremećaja ovisnosti, ali moramo reći i u dijagnostici, a isto tako vidjet ćete i kasnije i terapiju. Naravno da kroz jedan individualni pristup i individualni stav, genetska predispozicija u razvitku ovih poremećaja ima svoju jednu određenu prvenstveno biološku ulogu. No, međutim, način i stil života pojedinca, običaj pijenja alkoholnih pića, pa i maločas spomenute kulturološke značajke koje priznaćete da dobro znate kakve su iz ovog negativnog konteksta u našoj populaciji, dakle, razvijene, itekako doprinose ovome zapravo fenomenu, naravno opet u ovom negativnom kontekstu. U ovom predavanju htjela bih vam pokazati neke brojke, znači nešto malo na samom početku reći o epidemiologiji ovog poremećaja, posebno vezanu za stariju dobnu skupinu, a to su osobe dakle iznad 65. godine života. Ono što je važno reći da incidencija i prevalencija ovisnosti općenito u starijoj životnoj dobi nije dovoljno dobro poznata. Vidjet ćete ovaj veliki raspon brojka za uzimanje različitih psihoaktivnih tvari. Molim? Evo, ovo što sam govorila, vidite veliki raspon zapravo ovih brojki za uzimanje različitih psihoaktivnih tvari od 1 pa do visokih 67%. Ono što je u starijoj dobnoj skupini najučestalije, a vezano uz konzumaciju psihoaktivnih tvari, je naravno alkohol, zatim duhan i benzodiazepini. Pokazat ću vam nekakve male podatke još vezano za ove ostalo, ono što zovemo ilegalne psihoaktivne tvari. Rekla sam već na samom početku da situacija u našoj zemlji vezano uz uzimanje različitih psihoaktivnih tvari, to u prvom redu mislim na uzimanje alkohola, itekako nije dobra već godinama, a nije dobra niti u mlađim, a vidjet ćete niti u starijoj dobnim skupinama. Pa tako zapravo podaci od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo ukazuju da zadnjih 10 godina imamo jedan trend rasta zapravo liječenih osoba, dakle i muškaraca i žena, upravo iz ove kazuistike, odnosno upravo iz ove problematike. Tako da mnogi autori danas govore o tome da zapravo kada je popularno u ovom, nažalost, negativnom kontekstu govoriti o epidemiji, iz ovoga žarišta imamo jednu epidemiju u nastajanju koja će sigurno imati zapravo i svoj učinak u budućnosti. E sad, malo čas sam spomenula Hrvatski zavod za javno zdravstvo i ovdje sam vam htjela pokazati na ovome slajdu vezano upravo za mentalne poremećaje i vodeće uzroke hospitalizacije upravo u ovoj skupini. Pogledajte za dobnu skupinu iznad 60 godina života. Mentalni poremećaj uzrokovani alkoholom zauzeli su visoko drugo mjesto sa svojim udjelom od 16%. Mislim da ne moram govoriti da su oni na prvi
prvome mjestu za dobnu skupinu ispod 60. godine života, što zapravo, složit ćete se, predstavlja itekako veliki problem. Nažalost, većina bolesnika koja i dolazi u ovoj dobnoj skupini na liječenje, dolazi već sa vrlo izraženim komplikacijama alkoholizma, ne samo u psihičkom smislu, nego nažalost i u tjelesnom smislu, obiteljskom smislu, a ako hoćete i u širem zapravo socijalnom kontekstu, odnosno širem smislu. Također, jedna vrlo zabrinjavajuća brojka jest da 9% osoba započinje konzumaciju psihoaktivnih tvari u starijoj životnoj dobi. Dakle, iznad ove 60. odnosno 65. godine života, jer ono što sam na početku rekla i spomenula, ipak su ovisnosti, dakle, poremećaji koji nastaju u mlađoj životnoj dobi, jel? U mlađoj odrasloj životnoj dobi i zapravo protežu se dalje, ali pogledajte ovu brojku od 9% koja je itekako zabrinjavajuća, jer se u ovoj vulnerabilnijoj skupini poremećaj, baš kao i kod mlađih, puno brže razvije, a nažalost, vidjet ćete, vrlo često ostaje neprepoznat. Moram spomenuti i psihodinamsko tumačenje ovisnosti, a to je da on zapravo ono počiva na dubokim emocijama, negativnim emocijama srama i krivnje. Ne samo alkoholizam, nego i drugi ovisnički poremećaji. I vrlo često kod starijih osoba postoji jedna nevoljkost, jedno odbijanje zapravo suradnje, odbijanje traženja stručne pomoći vezano za svoj problem koji imaju sa psihoaktivnim tvari, zato što već i društvo kao takvo, neću reći samo i stručni dio zapravo toga društva, vrlo često smatra ovaj problem osobnim odabirom samoga pojedinca, privatnom stvari, jel? Pa ako hoćete na neki način zapravo nekakvom samom kaznom koju su zaslužili, su eto sami odabrali uzeti psihoaktivnu tvar. U ovoj negativnoj spirali srama i krivnje vrlo često se nalaze i pomiješani su i članovi kako uže, tako i šire obitelji. Tu prvenstveno mislim na odraslu djecu kod starije osobe, koji također se vrlo često ne uključuju u rješavanje ovoga problema, stavljaju problem pod tepih, a samu stariju osobu ovo zapravo vodi u još veću socijalnu izolaciju, još veću usamljenost, koja onda na neki način zatvara ovaj negativni krug, ovaj, odnosno negativni ciklus, tako da osoba zapravo još više koristi psihoaktivnu tvar, ne bi li ove psihološke aspekte ovisničkog ponašanja umanjila ili, ako hoćete, da tako kažem, utopila. Što se tiče uzroka, oni su doista mnogobrojni i nemamo vremena zapravo o svakome od njih ovdje govoriti, no međutim samo bih istaknula možda par najvažnijih. Proces starenja. Mi znamo da zapravo i u našoj zemlji, kako je zapravo u većini svijeta, ta životna dob je sve veća i veća i životni vijek je itekako produžen. Naravno da onda možemo očekivati zapravo i porast, ono što smo i rekli, ovih poremećaja. S druge strane, osobe koje u ovoj dobnoj skupini uzimaju psihoaktivne tvari, jedan dio njih je ipak i ranije bila sklonija uzimati različite psihoaktivne tvari. Tako imate jedno istraživanje koje je pokazano kako osobe koje su rođene nakon Drugog svjetskog rata, takozvani onaj baby boomers, koji su zapravo odrastale tijekom, bila u svom zapravo mladenaštvu tijekom 60. godina, puno su nekako bila liberalnije, jer je bilo to tako i kulturološki uvjetovano, jel? Zapravo za uzimanje različitih psihoaktivnih tvari. O kulturološkim čimbenicima i u našoj zemlji, rekla sam već na samome početku, ovo jednoj negativnoj kulturi zapravo uzimanja prvenstveno alkohola, dakle u svim mogućim prigodama.
Što se tiče ekonomskih posljedica, mislim da ova godina nam je svima nama već bila i više nego preko glave. Mislim da ćemo te ekonomske posljedice itekako zapravo osjetiti i dalje od ove neizvjesnosti za budućnost, nesigurnosti za budućnost, nesigurnosti za mirovine, mirovinske fondove. Sve to može potaknuti zapravo za samomedikacijom i za uzimanjem psihoaktivnih tvari. Što se tiče evo i same samomedikacije inače pa i u ovoj dobnoj dakle skupini, mnogi veliki broj osoba svoje psihološke tegobe zapravo rješava uzimanjem neke od psihoaktivne tvari. Kratkoročno neke od njih imaju učinka, tome nemojte, to stavljam zapravo samo u okvir, uzmite recimo problem sa spavanjem gdje vrlo često zapravo alkohol na početku ima jedan lagani hipnotički učinak, ali naravno kronično uzimanje zapravo alkohola itekako dovodi do velikih problema i sa usnivanjem i prosnivanjem i zapravo do velikih problema sa poremećajem spavanja. Također socijalni aspekt također jako zapravo raširen i ono što je jako važno pa ako hoćete i u ovome kontekstu samo medikacija je oštećeno i tjelesno zdravlje. Mi znamo da starije osobe imaju barem jedan tjelesni ako ne i više komorbidnih obično kroničnih stanja i maločas zapravo psihičko zdravlje gdje također zapravo samo medikacija sa samom psihoaktivnom tvari može biti za ublažavanje čak i nekih tjelesnih, odnosno i psiholoških simptoma. Ovdje su samo neki od navedenih potencijalnih pokazatelja zlouporabe psihoaktivne tvari, malo čas spomenuti emocionalni, odnosno psihijatrijski. To su najčešće depresija, anksioznost, poremećaj u spavanju, poremećaj raspoloženja. Što se tiče kognitivnih aspekata, vrlo često pogledajte ove simptome, dezorijentiranost, poteškoće u donošenju odluka, gubitak pamćenja na koji se možda na prvi čas ne misli da je povezan sa konzumacijom psihoaktivne tvari, nego da zapravo predstavlja simptom nečega drugoga, nije tako i nije zanemariv. Također, tu su mnogobrojne i fizički aspekti, odnosno fizički pokazatelji za uporabe psihoaktivne tvari, kao što su glavobolje, padovi, modrice, loš apetit, loša higijena, povećana tolerancija na alkohol, lijekove itd. I malo čas spomenuti zapravo socijalni problemi. Ja ću se kroz ovo predavanje zapravo najbrže osvrnuti na najčešće psihoaktivne tvari koje starije osobe uzimaju i sa kojim imaju problema. U prvom redu to je alkohol. Jel? Znači, alkohol dovodi do različitih, znači i povećava i rizik nastanka različitih, dakle, mentalnih poremećaja. Čuli smo malo čas o depresiji, zatim demenciji, anksioznosti itd. To su također i fizičke tegobe koje mogu biti zapravo trigeriranje uzimanjem alkohola. A ono što bih voljela reći i naglasiti da u ovoj dobnoj skupini simptomi ovisnosti o alkoholu su ovdje puno manje specifični nego one simptome koje imate kod klasične znači mlađe odrasle ili starije odrasle osobe i vrlo često ih je teško razlučiti od simptoma, kao što sam malo čas spomenula, one kognitivne simptome, ali isto tako i od nekih tjelesnih simptoma. Vrlo često klinička slika neće odgovarati kliničkoj slici kako je vidite kod mlađih osoba. I također, ono što je jako važno za reći, da 2/3 ovih problema ostane neprepoznato i neprimijećeno prvenstveno od strane stručnjaka, a reći ćemo i od strane neki puta i članova obitelji koji što svjesno, što nesvjesno neke stvari zapravo stavljaju pod tepih. Također, starije osobe zbog ovog problema nisu sklone tražiti pomoć psihijatara koji se bave iz područja ovisnosti, nego zapravo svoje simptome liječe i traže pomoć radi
radi njih, kod liječnika obiteljske medicine, ostalih tjelesnih liječnika, prešućujući alkoholnu konzumaciju. Naravno da trebamo razmišljati i o ostalim, prvenstveno ilegalnim psihoaktivnim tvarima, no međutim, ipak treba reći da u ovoj starijoj dobnoj skupini, recimo uporaba ilegalnih psihoaktivnih tvari, ograničena je na jednu manju skupinu kriminalaca i recimo na osobe koje su uspjele doživjeti unatoč svoje dugogodišnje, recimo ovisnosti o opijatima, o heroinu, nekakvu višu, odnosno stariju životnu dob. No međutim, sljedeća vrlo opasna skupina psihoaktivnih tvari u ovoj dobnoj skupini su upravo skupina benzodiazepina, sedativa i hipnotika. Vrlo je važno reći da produženo uzimanje benzodiazepina, koji se doista, reći ćemo i od naše strane, dakle psihijatera, vrlo često prekomjerno zapravo propisuju, već nakon terapijskih doza u vrlo kratkom vremenskom periodu, do 2 do 3 mjeseca, mogu dovesti do razvitka ovisnosti, poglavito kod starijih osoba. A također ono što se zapravo u kliničkom dijelu vrlo često zaboravlja, da ukidanje terapije benzodiazepina, poglavito recimo kod starijih osoba, ili zapravo redukcija doze, može dovesti do vrlo izraženih i po život opasnih simptoma ustezanja, jer upravo apstinencijski sindrom vezan uz benzodiazepine, vjerujte, ima jednu od najtežih kliničkih slika, čak ako ćemo zapravo i gradirati neki puta puno i težu u recimo odnosu na apstinencijski sindrom uzrokovan sa alkoholom. Također, još jedna važna skupina psihoaktivnih tvari jesu opijatski analgetici. U Sjedinjenim američkim državama opijatski analgetici i kod mlađih osoba, ali i kod starijih, doživljavaju veliki boom, naravno u negativnom kontekstu. Mi za sada još uvijek smo na prvom mjestu vezano uz alkohol i uz benzodiazepine, ali ne znači da nas ova problematika neće dočekati ili nas već zapravo negdje čeka i čuči ovoga, a još uvijek problem nismo dovoljno dobro prepoznali. Što se tiče rizičnih čimbenika za zlouporabu lijekova koji su propisani od strane liječnika na recept u ovoj skupini, odnosno kod starijih osoba, postoje ipak nekakvi pokazatelji o kojima treba zapravo razmišljati. To je prvenstveno ženski spol, zatim socijalna izolacija, lošije zdravstveno stanje osobe, značajno uzimanje lijekova na polifarmacija, kronična tjelesna bolest, prethodno uzimanje psihoaktivne tvari kroz život, te ranija ili zapravo istovremena psihijatrijska bolest, odnosno psihijatrijski poremećaj. Što se tiče postavljanja dijagnoze, ja ovdje ću samo vam ukratko reći na nekakvih par stvari s ove kliničke strane oko kojih treba razmišljati. Naime, zbog ovih bioloških i socijalnih čimbenika u starijoj životnoj dobi, dijagnostički kriteriji ovdje i od strane MKB-a i od strane DSM-a su nama manje važni. Ono što vidimo u klinici, da zapravo se često ne prepozna korelacija, odnosno povezanost različitih psihičkih problema upravo sa konzumacijom prije svega alkohola, ali i ovih drugih psihoaktivnih tvari, primjer kao što sam vam navela, vezano za recimo poremećaje u spavanju. Postoje mnogobrojni instrumenti za probir, ali naravno da se oni ne koriste u svakodnevnoj, dakle, kliničkoj praksi. Većina ovih testova jesu, da tako kažemo, i na neki način i standardizirani i objektivni, ali dosta ovise i o iskrenosti ispitanika. No međutim, isto tako, s druge strane, imaju svoju jednu ograničenu osjetljivost
rijetkost i specifičnost i većina njih se ipak koristi u znanstveno istraživačke svrhe, manje u ovome svakodnevnome kliničkom radu. Mislim da za Cage upitnik ste svi čuli, ali recimo dobar je orijentacijski, dakle, test u kliničkom radu. Zatim Michigan Alcohol Screening test, vrlo zgodan zato što ima i ovu svoju gerijatrijsku verziju, kao i test za identifikaciju poremećaja povezanih sa uzimanjem, dakle, alkohola. Važno je reći da su jedan i drugi validirani na starijoj zapravo populaciji, a recimo ovaj audit test je zgodan iz tog razloga što može pokazati i ove rizično pijenje, odnosno ovo štetno pijenje kod starih, znači osoba kada još nije razvijena sama zapravo ovisnost. Tu su naravno još i neki drugi zapravo testovi, ali većina njih nije validirana na starijoj, dakle, populaciji, tako da i nemaju svoju tako veliku onda učinkovitost što se tiče svakodnevnog kliničkog rada. I evo sad još kratkih par rečenica o liječenju ovoga poremećaja. Prvo bih htjela izdvojiti ove kratke intervencije. Kratke intervencije koje bi već trebale započeti kod liječnika obiteljske medicine. Neka istraživanja za naše liječnike obiteljske medicine su pokazala da liječnici obiteljske medicine prepoznaju probleme povezane sa uzimanjem psihoaktivnih tvari samo u 1/4 slučajeva. Liječnici obiteljske medicine jesu prvi kontakt i sa ovom skupinom bolesnika i zapravo u ovim kratkim intervencijama cilj je educirati osobu o štetnosti same psihoaktivne tvari, povećati motivaciju za promjenom, za dosadašnjim načinom i stilom zapravo života da se to promijeni i naravno ukoliko je problem takav da na neki način kažem trijažirati odnosno uputiti osobu na intenzivnije odnosno specifičnije liječenje ukoliko je to potrebno. Što se tiče farmakoterapije, ona je samo jedan pomoćni alat, jedno pomoćno sredstvo, reći ćemo jednim dijelom i simptomatsko sredstvo u liječenju ovoga poremećaja, ali zapravo pravoga lijeka kao takvog naravno da nema. Ono što je glavno u liječenju poremećaja je upravo psihoterapijski pristup. I to treba staviti naglasak na najbolju metodu odabira i liječenja ovoga poremećaja, a to je grupna psihoterapija, dakle koja se pokazala kao najučinkovitijom. Svakako treba uvijek uključiti i članove obitelji, pa se u tu svrhu provodi obiteljska terapija, a moramo spomenuti ovdje i klubove liječenih alkoholičara koji itekako imaju svoju ulogu prvenstveno u rehabilitaciji ovisnosti, tu prvenstveno mislimo na najrašireniju ovisnost alkoholizma. Valja i upamtiti da bit liječenja ovisnosti je zapravo uspostavljeni ljudski odnos. I to je ono što u ovoj zapravo priči liječi. Rekla sam, u farmakoterapiji lijekovi su samo zapravo jedno pomoćno sredstvo i zapravo taj jedan ljudski odnos, empatičan odnos, razumijevanja same srži ovoga problema je ono što je u odnosu liječenja. Par stvari za razmišljanje i evo i sa ovim ću lagano onda završiti. Naime, u našem društvu prisutna je jedna neizgovorena, a ja ću je sad onda izgovoriti na glas, pretpostavka, da osobe starije životne dobi ne treba uopće niti liječiti zbog uzimanja različitih psihoaktivnih tvari i da zapravo takve osobe predstavljaju gubitak za resurse zdravstvene zaštite. Spomenula sam vam koliko često ovaj problem ostaje zapravo neprepoznat i od nas stručnjaka, odnosno ako hoćete zdravstvenih službi, a ono kad smo i krenuli pričati o epidemiologiji, nažalost istraživanja u ovome području su dosta rijetka, dosta manjkava. No međutim, jedna pozitivna poruka za kraj. Liječenje starijih osoba pokazuje dobre rezultate, vrlo često zapravo i bolje nego u odnosu na mlađe
ali naravno kada ne dođu sa svim onim ispomenutim od prije komplikacijama alkoholizma, jel? Bez obzira što se starije osobe zbog ovog problema puno rjeđe odlučuju na liječenje i na traženje stručne pomoći, naravno da nam je ovdje itekako važna suradnja i nas koji se bavimo ovisnošću. Rekla sam i malo čas spomenula, vrlo važno u ovome procesu i liječnike obiteljske medicine, gerontopsihijatre, jel? Svi bi trebali zajednički se boriti sa ovom temom, još više zapravo poboljšati i screening i dijagnostiku, pa naravno i liječenje ovih poremećaja. S tim više što vjerojatno ćemo u budućnosti zbog svih onih uzroka ovog problema imati sve više i više. I ovdje ću stati i završiti sa jednim citatom od Les Browna koji kaže: nikada niste prestari da si postavite novi cilj ili da sanjete novi san. Hvala vam lijepo.